Mi, suci suda Bosne i Hercegovine i tužitelji tužiteljstva Bosne i Hercegovine, pozivamo vas da odmah i bezuvjetno date ostavku na funkciju predsjednika suda Bosne i Hercegovine i vratite mandat suca suda Bosne i Hercegovine iz svih poznatih razloga sa kojima je djelimično upoznati ostatak pravosudne zajednice, kao i šira domaća javnost i međunarodne institucije u Bosni i Hercegovini. Ovo je samo dio pisma adresiranog na sud Bosne i Hercegovine u kojem se traže ostavka predsjednika Ranka Debeveca. Navodno ga potpisuju sudije i tužitelji. U pismu je navedeno kako je Debevec funkciju predsjednika obavljao nestručno, nesavjesno i nezakonito. Međutim, predsjednik suda i sudije u zvaničnom priopćenju odbacuju ove navode iznesene u, kako kažu, anonimnom otvorenom pismu. Odbacuju i kako navode svako autorstvo navedenog teksta. Od pisma se ogradilo i državno tužiteljstvo. Sud Bosne i Hercegovine ponovo izložen pritisku anonimnih pošiljatelja, izrazito malicioznih i montiranih tekstova koji obiluju neistinitim, uvredljivim i gnusnim konstrukcijama o ličnosti i postupanju određenog broja sudija i predsjednika suda Bosne i Hercegovine, te samim tim dovode do stvaranja pritiska s ciljem urušavanja institucionalnog kapaciteta i kredibiliteta suda Bosne i Hercegovine. Povodom više medijskih upita u vezi objavljenog reagovanja sudija suda Bosne i Hercegovine, glavni tužilac i tužioci tužilaštva BiH, koji su i sami često bili žrtve neosnovanih anonimnih prijava i pritužbi, osuđuju svaki vid neprimjerenog napada na nosioce pravosudnih funkcija. Uz priopćenje iz suda su priloženi i potpisi sudaca, osim suca Branka Perića. Perić smatra kako su suci samo napravili uslugu pošiljatelju. Nije primjereno da sudije reaguju u formi peticija, bez obzira o kakvim se javnim napadima radi. Oni u tome ne treba da arbitriraju. Sudije su dio pravosudnih institucija i za njihovo dostojanstvo treba da se brinu Visokosudsko tužilačko vijeće i institucija u kojoj rade. Otvorena anonimna pisma se pišu s ciljem da postanu javna. Ovo pismo je imalo taj cilj. Zbog čega je ova javna prijava izazvala toliku pozornost javnosti, pita se i pravnik Crnalić. Kaže kako je ovo samo prijava, ali dovodi li sadržaj te prijave do kaznene odgovornosti, trebaju utvrditi obje pravosudne institucije. Tužiteljstvo, kad je u pitanju krivični postupak, organizira i provodi taj krivični postupak do optužbe. Nakon što podigne optužbu, brani teze optužbe pred sudom. Naravno, i obrana ima svoj udio. I to je ozbiljno pravosuđenje. Ali ovo da jedni druge napadaju, da jedni drugima, čini se, podvaljuju, to stvarno nije nešto što može biti prihvaćeno. Kako bi ovo bilo okončano, Crnalić navodi kako se ova tačka treba staviti na dnevni red Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća, ali tek nakon što bude izabran predsjednik, kako bi ta ustanova sa potpunim autoritetom mogla donositi odluke, jer imaju ovlasti da javno discipliniraju tužitelje i suce ako se utvrdi odgovornost.